Emotivni album nastao je nakon snimanja ugovorenih materijala u Lisinskom. Ajde, već kad sam tamo u tom filmu, idem sad ove zbilja koje znam super očeve pjesme, koje su mi zbilja pod prstima, idem ih ovjekovječit. Do mene je bio moj 20-godišnji kolega Miro Vidović, koji snima pretežno sve moje albume, stisnuo je recording, otišao je na kavu i nazvao me poslije kasnijih sati iz studija. Rekao je, čuj, nemoj se ljutit, ali ovo je daleko od svega što smo ti i ja radili ovih godina. U izboru pjesama značajnu ulogu imale su emocije i sjećanja. Malo dalmatinskih mora biti, jer taj sentiment Šibenika, Dalmacije, mog djetinjstva, njegovog rodnog grada, je jedna za mene najdublja emocija. Neke od skladbi ipak su prisnije srcu od drugih. Pa ima pjesme, ne znam, tipa Razgovor s konobarom i to. Ima nekih pjesama pretežno koje dolaze sa meni najdražeg očevog albuma, koji se zove Provincija, koji je rađen polovicom 80-ih godina u Ljubljani. Osim što je istinsko ogledalo odnosa između sina i oca, koncert je sinergija kreativnosti i virtuoznosti dva vrhunska umjetnika.